Darija Hudorovića, Marke je tu, Mario je tu, Is i Brnjo i Soko. Na Brnju su mnogi bacili oko, među njima i Karahasović iz daleke Švicarske. Spreman mu je ponuditi veliku lovu, samo... Kakva vožnja, kakav tempo, nametnuli su od starta do cilja. Po cilju čestitamo Hudorovićima. Kakva vožnja, kakav rezultat, čekamo sunce i prolazno vrijeme. Mislim da su ubjedljivo prvi. Evo nam prvaka Brinja u lakoj kategoriji, Darija Hudorovića, domaćeg natjecatelja. Dario, kako je bilo osvojiti Brinje i koliko su trajale pripreme? Trajale su pripreme nakon mjesec dana i... Rekli su da će biti teško, da ću izgubiti jer sam izgubio u Goricu lagano. A sad sam tu teško vam pobjedio sviju. I gdje god bude iću s njima dvama. A malo da nam predstaviš konje, brojni trgovci se već interesiraju za tvoja grla. Lijevi je, Brnju ima 7 godina, a desni Sokol ima 9. Koliko su vagali jutro? Sokol 604, Brnju 500, Brnju. Evo, što je sljedeće, gdje ideš sa njima? U Pazarište. U Pazarište mi kačeću laku i srednju. A koga želiš posebno pozdraviti? Čujemo da se za lijevo grlo raspituju brojni trgovci. Želim pozdraviti Alesu Bošnjak i Srđana Stankovića. I Lazu Cvjetićanina. Ne možete se još nagoditi oko cijene? Ne, jer nisu na prodaju još. Još nisu? Ne. Ajmo pljesak za prvake Hrvatske! Dario, zaustavi još malo. Vidimo još jednom šampionska grla. Brnjo i Soko, Darija Hudorovića iz Brnja.